Božićni duh Milivoja Luleka. Ho, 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 opet vas zove. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Milivoj Lulek ovdje iz Državnog zavoda za ukidanje. Od čega vi ukidate? Koga? I ove godine smo ustanovili sa studijom od naše zelene akcije da se mora ukinuti kičenje bora. A vi nemojte kičiti. A ne, nije stvar kod nas, nego neće smjeti u cijeloj Hrvatskoj više kitit bor. Ćemo hrast kitit onda? Ne, neće se smjeti uopće drvca više nikako kitit. Dobro, onda ćemo, što ćemo onda, krumpire? E pa zato sad upravo radimo anketu, slušamo glas naroda u cijeloj Hrvatskoj. Ja ću kičiti. Što? Bor, kaj uvijek. Da li će vam doći inspekcija, platit ćete kaznu? A nekad dođe, što se. Ali kazna vam je od 300 do 500 kuna, ovisno... A, ko bude nima plaću, ko ne bude niću zatvor. A dobro, pa nije to sad rješenje, gospodine. Aha, nego kako ti se. Pa zato vas lijepo pitam, što biste vi umjesto bora kitili, da to onda mi napravimo kao zakonski... Umjesto bora, bor. A dobro, ali mislim, čemu sad to odbijate poslušnost? E, ja kao sam tako i po cijelom tijelu. Pa dobro, ali što vam jednostavnije nešto drugo okitit? A nije kad ja neću, ja u djetinstva kitim bor. Pa imate neke ljestve, na primjer, lojtre one. Ima, ne. Pa one su slične boru, ajmo reći. Ajde, nek dođe taj inspektor pa će mi pomoći. Što? Okitit ljestve. Ne znam ja to, prvi put moram neko doći pokazati. Milivoja Luleka, slušajte s osmijehom. U Pevecu, kupujte s osmijehom.